ja sam Lucija Žuti, završila sam akademiju prije 2 godine. Nekako se svojim radnjima dosta bavim religijom i nacionalizmom, tako da pitanje ekologije je nešto što mi je onako prva, ajmo reći, neka nova tema koja s kojom sam počela s ovom radom. Prvo sam dobila inspiraciju, potaknuta sadašnjim lokalnim izborima, dakle ovdje se referiram na PIXSELL slogan "Sad je bitno". Nekako mi je bilo to dosta važno istaknuti s obzirom da je HDZ-ov kandidat za gradonačelnika grada Zagreba, on je predsjednik nadzornog odbora Hrvatskih šuma, i primijetila sam da nigdje u kampanji nema neku ekološku poruku. Stoga sam mislila, ok, možda i mogu učiniti uslugu pa ću malo na šaljiv način napisati "Saditi je bitno", jer s obzirom da stvarno je saditi bitno, jer sad je bitno zapravo osjetiti klimatske promjene i sad je bitno saditi za budućnost, sad je bitno prorijediti, a ne ogoliti, sad je bitno boriti se za ono što smo se na neki način izborili za taj teritorij.